Idemo i uživo do Zagreba i naše Mirne Brekalo. Mirna, da li su poznati još neki detalji o delima za koje se sumnjiči ministar Horvat i šta sada sledi u procesu? Pa završeno je ispitivanje Darka Horvata u prostorijama USKOK-a. Darko Horvat je, po rječima njegovog odvjetnika, se aktivno branio. Više od sat vremena obrazlagao je svoju poziciju, rekao je kako on nije kriv, da eventualno nezakonite radnje koje su se provodile u njegovom ministarstvu, da su ih provodile službe, a ne on sam, da on nema uvid niti u bodovanja kome se dodjeljuju nezakoniti poticaji o kojima se govori i za što se tereti ministra Horvata, odnosno za zlouporabu položaja i ovlasti, i rekao je kako nije kriv. USKOK je zatražio istražni zatvor za ministra Horvata, samo ročište je zakazano u 18 sati i 30 minuta na Županijskom sudu u Zagrebu, a sve zapravo kreće od Ane Mandac, njegove pomoćnice, koja je drugo okrivljenik u ovom slučaju i iz kojih je zapravo dokumenata vuče sve prema Darku Horvatu. Poslušajmo što je rekao njegov odvjetnik nakon ispitivanja i koji je pojasnio konkretno za što se njega tereti. Na teret mu se stavlja kazneno djelo zlouporabe položaja i ovlasti, da su određene tvrtke koje su se javile na natječaj mimo natječajne dokumentacije dobile pravo prvenstva, što on negira. Niti je on to radio, već to radile stručne službe ministarstva. Mirna, kakve su reakcije opozicije na slučaj Horvat? Opozicija traži prijevremene izbore, traži ostavku premijera Andreja Plenkovića. Andrej Plenković danas imao pres konferenciju nakon izvida i nakon uhićenja Darka Horvata, gdje je poručio da je očito da pravosuđe radi neovisno od politike, međutim kritizirao je državno odvjetništvo da mora sazvati pres konferenciju i objasniti zašto se u subotu jutro žustro i brzo uhićuje članove njegove vlade. O svemu razgovaramo sa Anom Rajić-Knežević, novinarkom portala Telegram, koja prati ovaj resor i portala koji je prvi zapravo objavio informacije da je došlo do pretresa kuće ministra Horvata. Evo, Ana, vidite li vi nešto sporno u tome, kako premijer Plenković kaže, da se subotom ujutro uhićuje ministre? Je li to po vama sporno? Kako vi komentirate sva ova uhićenja? Apsolutno, nema ni jedne sporne činjenice što je ministar Horvat uhićen baš danas ujutro. Srećom da je to uhićenje realizirano bez ikakvih incidenata i da je ono realizirano onako u skladu sa zakonom. Kao što je glavna državna odvjetnica u konačnici rekla, da USKOK radi u skladu sa zakonom. Naravno da neće nitko niti iz izvršne vlasti, niti iz bilo kojeg drugog segmenta vlasti diktirati državnom odvjetništvu i policiji kada će realizirati pojedine akcije, kada će ih finalizirati, već ovisno o tome koliko dokaza imaju i da li vjeruju u te dokaze i koliko imaju čvrst case, oni zapravo onda idu u finalizaciju, odnosno u realizaciju tog slučaja. To što je ovoga puta to ispala subota ujutro, znamo da se znači radi vrijedno. Činjenica jest da se da je riječ o sumnjama koje datiraju zapravo u 2018. godinu. Premijer pita, naravno, i svi se pitamo zašto se tek sada to počelo raspletati. Međutim, znamo da je 2020. godine, kada je gospođa Mandac zapravo također bila privedena zajedno sa Josipom Rimac zbog jednog malog dijela namještanja tih izvlačenja tih poticaja, zapravo da se od tada tek ovo klupko počelo raspletati. One su neke stvari rekle. Nakon toga su došli neki svjedoci u toj istrazi konkretno koji su također neke stvari rekli. Mi smo na Telegramu već tijekom prijepodneva danas zapravo dobili informacije da su upravo svjedoci iz samog ministarstva, ministra Horvata, koje je tad bilo ministarstvo gospodarstva, bili ključni da se utvrdi ta nekakva osnovana sumnja da on nije radio po pravilima. Jer ti svjedoci su rekli, mi smo ga upozoravali da se ne mogu na taj način dodjeljivati potpore. A
ispalo je da su se dodjeljivale firmama koje su njemu bliske, firmama koje su bliske bivšem ministru Tolušiću, firmama koje su bliske potpredsjedniku vlade Miloševiću, a one nisu zadovoljavale sve one kriterije koji su zapravo bili propisani za natječaje, na natječajima za potpore. Jel? Kako zapravo gledate na poziv premijera državnom odvjetništvu da održi preskonferenciju i da objasni sva ova današnja zbivanja? No, mislim, nema on šta pozivati bilo koga. U pitanju je jedan ministar u njegovoj vladi, to nije ni prvi ni zadnji vjerojatno put da je neko od ministara završio pod sumnjom. Imali smo mi uhićenja nekadašnjih premijera. Prema tome, premijer se doista ne može miješati u taktiku postupanja. U konačnici, evo, prije nekoliko minuta USKOK je i potvrdio da je donio rješenje o provođenju istrage. To je uobičajeno. Dakle, u trenutku kada je osoba osumnjičena ispitana i kada, ajmo, tu ne, dakle, odlazi sa zahtjevom USKOK-a za određivanje istražnog zatvora prema sudu, u tom trenutku svaki puta, bilo neko državno odvjetništvo, bilo USKOK, se oglašavaju priopćenjem. I ovog puta su to učinili, a nisu se učinili onda kada je to premijer smatrao da bi trebali, nego onako kako im to procedura nalaže. I kad su u konačnici to rješenje i napisali, jel? Vidite li ikakav argument da ipak državno odvjetništvo održi preskonferenciju s obzirom da je ovo prvi put da je uhićen jedan državni dužnosnik koji je aktualni ministar? To nismo vidjeli već 20 godina. Zadnji put je bio gospodin Herak, ako se ne varam. Upravo tako, da. Ministar Ivan Herak je bio svojevremeno među uhićenima, no međutim, nije uobičajeno da visoki državni, odnosno da šefovi DORH-a i USKOK-a istupaju. To naprosto nije neka praksa. Mi smo u jednom trenutku čak imali i neki jedan problem s Europskim sudom za ljudska prava kada su se oglasili i kada su iznijeli jedan slučaj pred javnošću. U konačnici je Hrvatska završila pod sumnjom da je prekršila nekakvu presumpciju nedužnosti toj jednoj osobi. Bio je to onaj jedan famozan slučaj sa ovim Hrvatskim fondom za privatizaciju. To naprosto nije praksa. Da li će to postati praksa, ja to u ovom trenutku ne mogu reći. Da, naravno da bi bilo dobro da netko iz čelništva USKOK-a, a u konačnici imaju i glasnogovornika, koji se danas i oglasio, kaže zašto je baš sada odlučeno da se ide u ovaj postupak. Mislim da će možda i odvjetnik gospodina Horvata nakon ročišta na sudu imati više informacija i tada će zapravo moći reći zašto USKOK traži da ga se zadrži u istražnom zatvoru i zašto je zapravo onda i došlo do uhićenja. Koji su to razlozi? A sigurno postoje. Mislim, ako postoje, sud će ih prihvatiti. Ako ne postoje, gospodin Horvat će danas otići kući. Evo, ovo nije prvi put da zapravo pod metom USKOK-a su dužnosnici, odnosno ministri Andreja Plenkovića. Koja je to zapravo poruka koju šalje hrvatsko pravosuđe? Pa hrvatsko pravosuđe šalje poruku da još uvijek ipak radi, jel? Unatoč svim problemima kojima je od kadroviranja od glave, dakle od glavne državne odvjetnice koju se prozivalo na neki način kako je zapravo jedina u jednom trenutku odlučila se kandidirati za sve ono što je rekla tijekom te kandidature u konačnici, kako nije postupala, ajmo reći, ako im se to može zamjeriti u slučaju Gabrijele Žalac. Međutim, evo, ispada da u trenutku kad oni shvate da imaju konkretnije dokaze, da onda postupaju. Da li je sad ovo nekako njihovo posipanje pepelom za zapravo slučaj Žalac, to ne mogu reći, ali evo, dok rade u ovoj situaciji i dok postupak ide svojim tijekom sukladno Zakonu o kaznenom postupku, mislim da javnost može biti zadovoljna, a premijeru Plenkoviću to može biti jedna ozbiljna poruka, dakle da očito nema nadzor nad svim što se u njegovoj vladi događa, nad svim što njegovi ministri rade. Da li on tim ljudima tako bezrezervno vjeruje, to je doista na njemu da odluči i da ako mu se i ukaže u konačnici da postoje neki problemi. Nemojmo zaboraviti da, dakle, u jesen 20. kada je gospođa Mandac završila pod istragom, dakle pomoćnica ministra Horvata, svi smo rekli, a što je s Horvatom? A evo, sad smo doznali što je s Horvatom. Hvala puno na razgovoru. Što s Horvatom, više ćemo znati nakon ročišta u 18:30, koje ćemo pratiti kolegica Rajić-Knežević i ja. Hvala i tebi i tvojoj sagovornici. Bila je to Mina Brekalo, uživo iz Zagreba.